tome ovdje riječ, gospođice. Pokora. Moram vratiti svih 13 zvijeri ili će se prokletstvo nastaviti. A to je mučenje koje više ne mogu podnijeti. Onda ti treba skratiti muke. Mislim da smo ušetali na obiteljsko dobro, dečki. Vrijeme je da se ponovno otvori prolaz i donese uništenje zemlji. Nitko nas neće poraziti sa vojskom koja sluša naše zapovjedi. Moja braćo, ja... Mi smo tvoja braća. Dok je slobodno još jedno čudovište, prokletstvo neće biti slomljeno. Završit ćemo što smo počeli prije toliko godina. I mi ćemo konačno pobijediti. Pridruži se ninja klanu. Zakuni se na vjernost i zlo vas neće snaći. Klan ninja nije bez časti. Mi radimo za zimu, ne za tebe. Okej, što to znači? To znači da ćemo vam pomoći. Moj ninja će naći zadnje čudovište, a vi ćete ga dovesti ovdje. Brzo, vrijeme nam ističe. Neće, ja sjedim naprijed! Zaboravite na njih. Dok se oni vrate, prolaz će već biti zatvoren. A mi u njemu. Ja ne volim kad se braća ovako bore. Osim ako su zajedno. Ne bi vam kvario zabavu, kompa, ali mi bi malo poravnali izglede. Mi ćemo u tome uživati. Stanite, ako dozvolite. Oni ih mogu pobijediti. Oni su tim. Nadajmo se, jer ako nisu, Agila će iz prolaza izvući vojsku zla i svijet će biti izgubljen. Još zvijeri, pošaljimo ih tamo gdje im je mjesto. Dođi, tati. Problem sa vama kamenim besmrtnicima je. Možda ste besmrtni, napravljeni ste od kamena. Čovječ izguši komiki. Dobro se borite, pridružite nam se. Ne hvala, ja sam okej.